će ti vidjeti Miška, nije nikakva greška, oba Mika preko tamo teška. Najteži bik danas na Manjači je bik koji gledate u centru arene, vlasništvo Dragana Radića. Gdje je Dragan? Burenoviću da se i ta želja ostvari svih pristalica ovog sporta, da jednog dana dođemo ponovo na Međeđe brdo. A kako na nebi je ovo, kako ne? Teška kategorija, Dumanov bik je nešto lakši sigurno. Evo ovdje Dragan, odnosno Duman, gradonačelnika, da izađu zajedno sa njegovim ljubimcem u arenu. Joj, čuješ ono, lovci moji budu.